Gdje su pare ovaj? Pa kod mene sigurno nisu. A? Evo, sad ću Mario i ja. Tamo je puno para, a dok dođeš do grada već nestane kasa prazna. Ali o tome ćemo unakon prije. Bitan dokument za budućnost Dubrovnika, dokument iz kojeg će u budućnosti proizlaziti sve strateške odluke, odnosno sve uopće odluke koje će se odnositi na povijesnu jezgru. Znači, u viziji plana upravljanja koje će gradsko vijeće usvojiti u ponedjeljak je, mislim, jednoglasno jer ga je potpisala ministar kulture, postoji prva rečenica koja je grad Dubrovnik štiti i upravlja spomenikom starim gradom Dubrovnikom svjetskim dobrom umjetnosti. Sami mi dobro znamo da to nažalost nije točno. Grad Dubrovnik je upravljao samim sobom, znači grad unutar zidina i okruženjem, od 1358. do 1992. godine. Punih 634 godine ili Republike, ili Skupština općine, ili grad Dubrovnik je upravljao sa tim. U cijelosti, u potpunosti. Imali smo samo unutar crkvu i privatne vlasnike. I grad kao tako, u različitim državama, različitim okruženjima. Dogodila se 92. godina, dobili smo samostalnu Hrvatsku i grad Dubrovnik je prestao upravljati tada spomeničkom baštinom. Mi smo prikazali, Mario i ja, ovu malu priču sa škrinjom. Ako grad Dubrovnik treba upravljati, pa valjda bi trebao onda upravljati zidinom. To je u Stradun jedina dva obilježja povijesne jezgre, nema treće.